Danas muku mučimo sa zadnjim ovjesom. Mudrujemo još tako kako prije nešto krenemo raditi. Trenutno sada radim, mijenjam znači pozitivan ET u negativan. Znači ovaj tanjur felge ću probat okrenuti na opatke. Zato sam ovdje, koliko se vidi, dobro rezao brusilicom i brusio i sad ću probat to izbiti čekićem. Stvar je što ja to nikad nisam radio, ako kad god ga pitam, niko ništa ne zna. Svi pametni, a niko ništa ne zna. A kad napraviš, onda svi pametni, svi znaju sve. Teško će ući. Makaki. Sad se ja pitam da li to možda drži na nekoj drugoj strani još. A znate šta bi mogao? Staviti ovu felgu na kombi i vozat se na njoj. Onda bi sigurno ovo otpalo. Samo što bi onda otpalo i neke druge stvari. Prvenstveno glava sa ramena. Isus! Lakše sjedne. Onda ovaj dio probat okrenut. Jeste da će ventil onda biti čao. Ovo mi služi samo da mogu centrirati točnu poziciju one glavčine što ima. Znači sad bi to... Ovo sam malo zavario. Evo kako sada to sam uspio. Znači, moramo samo ovo drvo maknuti odavde. Znači možda milimetar i po. Malo ga. Malo ga dodiruje, milimetar i po, bolje ne može. Evo. Sad kako stoji stegni, to je to sve, čak sam i disk morao staviti zbog distance, su šarafi ulazili previše unutra i dodirivali su glavčinu, odnosno rukavac ležaja. Danas drugi problemi. Razmišljao sam o ovome trapu. Rekao, ako bude problema sa polusovinom, ne znam koliko ona torksa može podnijeti. I onda sam rekao, ajde iću možda da probam svoja ramena ova praviti. I da mi ovaj razmak od cijevi, od šasije do ovih selenčića nije prevelik, rekao, napravit ću svoje. I onda šta je, onda imam opet drugu situaciju, da ovaj ovdje, kako bi pravio taj svoje rame ide bliže i sad na ovu cijev dole trebalo je, u planu je bilo da se vare one uši, a pošto je nosač ovdje ide točno pored, ja moram napraviti mjesto za njega i sad je to sad jedno veže drugo. Znači taj dio mora se ugraditi ispod, znači. I to je sad problem. Pa sam dizao motor da vidim koliko zbog napred kartera, da mi karter normalno može biti iznad ove dvije cijevi, jer je karter iznenađujuće širok, širi je nego razmak ovih cijevi. Baš sam razvalio razmak taj veći, ali evo, karter je onaj nešto vanserijsko. I sad je to problem, sad digao sam ovaj mjenjač na klocne, prilike gledam mjeru koja mu je dovoljna da motor bude iznad te dvije glavne, da njih ne režem, ne bih htio rezati. I onda opet samim time, kad sam ja to sve dignio,
Sad 100%. Bilo je teoretski šansa da poluosovina ova ide ispod. Sad 100% ide po njoj. Eto, to ti je to. Znači, motor čak do ovdje dolazi. I prelazi mi i ovu cijev, i ovaj kosnik, jedan kosnik, drugi, sve bi trebao cijelu šasiju rezati. Za 40 mm. A tamo sam još ušice napravio, nosači ovi što drže tregeri, odnosno što obuhvaćaju spremnih goriva. Sve je to golavona stvar. To sam sve napravio fino i sad eto sve rušim. Krka mi ponovo. I opet je pitanje koliko ću se usrećiti sa tim motorom što sam nabavio. Znam, moraš onda drugi motor gledati, upatiti. Da je sukladno s ovim mjenjačem. Taj mjenjač mi ajde paše, odgovara, ali... Ili motor neki drugi, onda... Znači da stane tu, ovo ništa, to dirati. Da, ja sad, ako bi se i to, primjer, da se reže te cijevi, to će odmah pobjeći, nategnit će ga negdje u svinklo i... Znaš šta je to, to je malte neko da... To je najglavnije, faktički. Sad možda sa drugim motorom možda ne bi morao ni ove mijenjati, nek stoje di stoje. I gledao sam ovaj običan 2.0 Audi, on je kao da je uži karter je ovako po dužini bi išlo. Ne bi mi, onda bi možda mogao čak i niže ga pustiti. Znači drugi motor... Nevjerovatno je. Sve je išlo u prilog da se ne, da maksimalno otežava. Odlučili smo se sad, nakon malo neke priče i razmišljanja, da probamo motor dovesti ovdje točno iznad i probat ćemo ga puštati i da vidimo šta otprilike će smetati. Gledamo pa ćemo bolje znati. Ništa nije, mogli bi... Još? Mogli bi sad s ovim naprijed. Hajde, naprijed. I vidite tu gledati. Ne tu onda stoji. Jaj. Ne može više. Samo može. Jebi dobro, nisi skipio. Pojel. Stani, menjač ovaj. Zaput je. Pa da, evo, podignem malo gore. Digni. S otre strane, mogu? Daj. Sad. Ja vidim, sad Vamo meni na pumpi. ova neka pumpa od ubi. Pa nagni ga tu, probaj tu staviti drvo neko, ja ću ukosto malo tako, On mora imati mjesta da može vibrirati, znači ne može to natjesno unutra. Jer ništa nismo dobili. Mislim da tu ima, ovo je problem, ali dobro, može se to odvrnuti. Ovo će tići s ove strane. Ovdje će biti problem. Ovo će tići s ove strane. Ovdje će biti problem. Da, taj dio možda mogu prebaciti ili skinuti. Ovdje ću papagajkama skinuti crijevo, nije problem crijevo skinuti. I tu na plastici već stoji. Znači ova plastika
To je tu problem. Ovu sam zavario. Sad ovu bi trebao zavariti nju. Jer ova mi smeta. Ova mora napolje. A onda ćemo vidjeti šta kako dalje. Jutro narode, još se evo nisam razbudio baš najbolje. Jučer smo krenuli od... nije od jučer. Prekjučer smo krenuli bili od ove zadnje felge koju sam bio prepravljao, onaj tanjur sam mijenjao. Onda sam išao na ušice te trapa, centriranje, da bi na kraju došao do mjenjača. Opet mjenjač nisam mogao zbog motora i na kraju sam završio na motoru. Ubacivali smo motor, vidjeli gdje sve to kvači i evo sad kakvo je stanje. Bio sam jučer dosta ljut što je to ovako sve ispalo. Morao sam sjeći ovdje zbog filtera, zbog nosača motora. Ovdje ću isto morat kao na ovoj strani napraviti vamo. Onda ću ove viškove odsjeći. Još pojačat. Tamo sam podbacio dizalicu da rastereti malo ovaj zadnji kraj. Ali mislim da, ajde, imaju ovi kosnici, ima ova mala dole isto u V drži. Mislim da ne bi smjelo nešto previše biti nekog odstupanja. Ovdje ću danas morat rezat. Pa ću onda snimat sve i poslije kako bude napredovalo. Par puta smo motor ubacivali, pokušavali razne načine da vidimo kako šta, da što manje režemo, ali ispalo je nažalost tako da se trebalo dobar dio toga rezati. Šta ti kažeš? Pa treba dosta i prekrajati i dorađivati. Imamo ovu stranu, još ćemo to odrezati što trebamo. Sve će to biti, ja mislim, ok, maltene po najboljem mogućem standardu. Kad ošmiramo, ofarbamo, bit će to sakum pakom. Još moram nazad. Nama još. Ti gledaj sada sijalicu da ti ne bude udarno gore. Malo nam je sad ovdje. Gdje će biti ovo, vidi gdje ti ovaj. Nosač, ti kaš gore ide nosač. Zato što motor treba ići nazad. Gdje nazad? Tamo, prema. Ne može. Pa vidi da mjenjač skoro blizu. Pa zato što nije usjeo gdje treba. Smeta ovo, vidi. Kad se ispravi ovo, smeta, mora se rezati. Vidi, ovo ćeš triku tu rezat i tamo, evo vidiš, šta si, evo gledaj. Ne da ti da možeš malo raditi, lijevo, desno. A tu mi je najveće sad pojačanje ta trika što kosnici ti. Sad ćeš dobiti vrata, ne triku.
Ne, kosnik stavi i nek drži ovdje za varit kosnik. Viš, sad sam morao zbog ovog cijelu ovu izbaciti. Ja bi ovaj kosnik odrezao vamo i pokuša ga staviti ovdje. Vidi. Čekaj sam malo da snimim dole. Ti si sad malo i više dole ga pustio svoju stranu Hoću gore? nego što treba. Hoću gore? Znaš, moja je ajde negdje Pa ne mogu, evo. Čekaj, otprilike u zraku. kad je to nageto, kad ide kvači. Da, kvači vamo, da, Ne kvači. mogu je od plastike. Kvači svu, dobro, dobro. Znači, nakon spuštanja motora mi smo sad skužili da ovaj dio nam je još i dalje višak. I sad, normalno, ovoga dijela bi se trebao ja da riješim. Ovdje ću odsjeći i planiram staviti 30x40 skroz do kraja. Da odande ide skroz šipka poprijeko, da prolazi ovdje, ide vamo. Jer motor će doći njegdje otprilike do ove crte. Znači tako. I onda još toliko će biti mjesta. Pa ću probati još jednu poprijeko ovako staviti. Ponedjeljak mi dolaze nosači motora, pa ću možda njih isto raditi ova sjedala. Sjedala znači guma tih nosača motora. Bez toga neću znati ništa dok ne budem to imao. Jer one stare što sam imao, to su bili se raspali. Doslovce su se raspali. Evo, ovo sam zavario. To sam planirao. Ovo ću morat poslije rezati. Tu ću nakon se napravit ću isto kao ovdje. Što sam napravio i na ovoj strani. Tako da ima fini prijelaz, da nije nešto nakaradno. I evo sad je to puno šire. Taman to proširenje. I ove znači kosnici ovi će ići. Morat ću druge praviti šire. I da može to stati unutra sve. Vidit ću na ovoj strani, možda ovu neću ni morat rezat ili malo samo ovdje zbog nosača. Eto, toliko o svemu, mrak već pada. Eto ljudi, još samo da kažem, ako ko želi mi pomoći na neki način, može poslati zahtjev na Facebook. Imam Facebook profil pod istim imenom Daniel Projekt i dogovorimo se sve što se tiče toga. Donacija ili ako ko šta ima da pomogne malo rad. Trenutno sam bez posla i potrebno mi je svaka pomoć. Za ovaj puta, eto, toliko. I hvala vam na svemu i pozdrav, živjeli.